se ovako jelo sa rukama. Sad je vruće pa mi je teško. Lijepi pozdrav, dragi moji. Evo danas pripremam pogaču i krompir u reni. Ovdje imam 450 grama brašna običnog. Dodat ću integralnog crnog brašna 50 grama. Kvasca 5 grama. Ću izmiješati. Jednu kaščicu soli. I toplu vodu. Ovdje imam 500 ml tople vode, pa ću vidjeti koliko će mi otići. Nikad ne mjerim vodu, odvisno od brašna. Evo, tijesto sam zakuhala. Nije ni tvrdo, nije ni premekano. A vode sam potrošila, ostalo mi je 100 ml. Znači od 400 ml vode sam potrošila. I sada ću ja moje tijesto pokriti da malo stoji 15 minuta, pa nastavljamo dalje. Evo nakon 15 minuta tijesto je odradilo malo. Sada ću tijesto malo prekuhati. Sada ću ovu površinu posuti sa brašnom. Sada ću tijesto razvaljati. Sada ga sa rukama još razvući koliko se da. Ja sam ovdje istopila 50 grama maslaca i sasvim malo ulja sam dodala. Sada ću ovo tijesto svo premazati. Sada ću tijesto preklapati. Još s rukama rastezati tijesto. Evo, tepsiju sam premazala sa malo ulja. Sad ćemo pogaču staviti u tepsiju.
Pustit ću jedno 5-10 minuta, a to vrijeme ću sad uključiti renu na 220 da se zagrije. Evo, moja pogača je stojala 5 minuta, sada ću je otkriti i nosim je na pečenje. Evo, dok se moja pogača peče, ja sam krompir oprala, sada ću ga osušiti sa papirom. Ne mogu ga staviti mokroga u renu, voli da puca. Iako pukne koji, za ono što volite, nije teško ni oprati renu. Evo, dok pogaču izvadimo, pa onda krompir ide na pečenje. Evo, moja pogača je pečena. Pekla sam je 20 minuta. Sad ću premazati sa malo maslaca. Ako želite znati da li je pogača pečena, ja sam je probala na sredini sa nožom. Ako je nož suh, to je znak da je pečeno. I sada ću pogaču moju pokriti da se malo omekša, a sada krompir ide na pečenje. Evo, moj krompir je pečen, mehak je, to je znak da je pečeno. Pekla sam ga 45 minuta, a ovo je bitno da su krompirovi svi iste veličine, da se jednakomjerno peku. Vruće. Sreća, pa nijedan nije pukao. Evo, pogača se omekšala. Mekana kao duša i hrska. Evo kak je dobra. Sada ćemo je staviti na jedan veliki tanjir. I sada ćemo krompir. Sve se ispeklo dobro. Ovo je krompir domaći, dobro opran, tako da ga smijemo jesti sa korom. Sad ću ga samo pritisnuti da ga razgnječim. Ovo je najslađe jelo, ako ste ikad probali. Puši se. Ova kora mu dadne slast. Bez kore, po mojem, ne bi bilo tako ukusno. Ja sam istopila kajmaka, koji ima domaćeg još bolje i malo maslaca. Sad ću preliti preko ovog krompira. A količinskog krompira ili ovog kajmaka nećete po svojoj želji. Smjesu sam posolila. Kako lijepo miriše. Ovo se nekad jelo kad su bili u izobilju ovih namirnica i dođu gosti na sjelo. Domaći je sve, sir koji sam ja pravila sa paprikama, luk i uz to su još imali orahe, suhe šljive i domaće jabuke. Uz to su naši djedovi sjelili i bake ili nane, kako ko zove.
Sada ćemo pogaču prelomiti. Pogača se uvijek lomi, ne reže se. Kak je dobra. Zmirisala se je. Ovo se ovako jelo sa rukama. Sad je vruće pa mi je teško. Preukusno. Kad bi samo mogli osjetiti ovaj miris i ukus. Predivno. Eto, dragi moji, hvala vam svima koji me pratite. Prijatno!